Naporna sezona je gotova, ovaj zadarski restoran se preuređuje, no to nije jedina novost. Od početka godine plaćat će i veći PDV. Što se tiče PDV-a i što se tiče naših računa, računi će ostati isti. Odnosno, ne dižemo cijene. Normalno biti će novi meni, kao i hvala Bogu svake godine, jer se mijenja sezonski, ali cijene, iako glede unatoč i usprkos PDV-u, povećanju PDV-a na 25%, cijene nećemo mijenjati. Vrata svojim gostima otvaraju krajem siječnja. Svi zaposleni ostaju na poslu. Mi ovdje ne možemo smanjiti količinu radnika. Iz jednostavnog razloga što ovdje naši gosti su navikli na određen nivo usluge i mi radnike, prvo naši radnici ovdje rade po 7-8 godina, neki više i dulje od toga. Prema tome, bilo bi bezobrazno im zbog PDV-a reći, joj, znaš, postao si višak. Viška neće biti ni u ovom restoranu. Počeli su raditi dok je bila jedna stopa PDV-a, a sad ih je zadesila druga. To će sigurno ostaviti ovoga, znači, nekakvog traga na poslovanje, ali evo, mi smo odlučili da probamo, znači, nikako ne dizati cijene i, znači, radnu snagu što je više moguće sačuvati, jer nadamo se, znači, kroz mjesec, dva, ovoga, da će krenuti turistička sezona, doće veći broj stranih gostiju, pa da ćemo, znači, kroz to povećanje posla možda uspjeti sve to nekako izgurati. Cijene su podignuli kafići, kuna dvije ne čini se previše. Ovdje odoljevaju, ali kažu samo zato što je zimi promet mnogo manji nego u srcu turističke sezone. Štipnit ćemo na manjoj zaradi ugostitelja koje će ove zimske mjesece biti sigurno manje. Ja sam mogla ovo izbjeći? Pa moglo je, ali to je kao i sa životom. Stvari dođu, prilagodimo se. U Hrvatskoj je konstanta, čini se, samo povećanje poreza. Stižu porezi, to je ona priroda poreza. Od tog poreza bi svi trebali bolje živjeti. Da li hoćemo, da li nećemo, to će vrijeme pokazati. A to vrijeme brzo ide. Sezona 2017. je pred vratima. Sve turističke zemlje u našoj regiji imaju puno manje porezno opterećenje, baš u ugostiteljskim uslugama.